novi video na kanalu. U današnjem videu ću igrati challenge Brawl Starsu, tako da ću ga igrati zatvorenih očiju. Znam, bit će teško. I evo me. Nadam se da je gledam ko normalna osoba. Sad kako ću stišati na play. Drm. Idemo. Četiri trofeja sam dobio. Oh my god. Ljudi, nadam se da vam se svidio video. Ako je, stavite like, a mi se vidimo u drugom videu.